Svima, hvala vam što ste se odazvali na medijsku konferenciju kojom otvaramo 9. tjedne izbjeglicama. Moje ime je Teja Vidović, govorim u ime Centra za mirovne studije i danas su sa mnom moji kolege iz drugih organizacija, inicijativa iz Centra Mladih Ribnjak, koji će govoriti o svojim porukama i programu koji zapravo radimo u 9. tjednu. Deveti tjedni izbjeglicama se zapravo uvijek fokusiraju na aspekte integracije i uključivanja izbjeglica u hrvatsko društvo. I sada ću dati riječ svom kolegi Antonu Šeferiću iz Isusovačke službe za izbjeglice. Dobar dan svima, pozdravljam vas u ime Isusovačke službe za izbjeglice. Moje ime je Antoni Šeferić, ja sam voditelj ureda u Hrvatskoj. Evo, okupljeni u neformalnu koordinaciju organizacije civilnog društva za integraciju, svjedočujemo već po 9. put, dakle istu potrebu i opredjeljenost za jednaki cilj. Društvo pravednog, nepristranog i pod jednakim uvjetima dostupnog sustava međunarodne i privremene zaštite. Nevolja. Ispričavam se. Nevolje i potreba nikoga ne diskriminiraju, pa tako ne bi ni sustavi koji su osmišljeni izvorno da bi ljudima koji su zbog bilo kojeg razloga prinuđeni napuštati svoje domove i potražiti utočište u nekoj drugoj zemlji osigurali olakšanje njihove patnje, jednostavno potpomogli integraciju i u novu domovinu. Potaknuti primjerom brzog i relativno uspješnog odgovora na ukrajinsku krizu, koja nas je još jednom uvjerila da i naše društvo, samo onda kada to doista hoće i želi, vrlo lako ostvaruje čak i najviše ideale humanosti. Još aktivnije i glasnije dižemo glas da naša pomoć unesrećenima ne bude uvjetovana vlastitim predrasudama i strahovima, već djelatnom ljubavlju koja uvijek traži rješenja i nikoga ne ostavlja bez utjehe. Riječima Pape Franje, trebali bismo moći oduprijeti se globalizaciji ravnodušnosti, te se svakodnevno i aktivno boriti protiv često prikrivenog, ali stoga ne i manje snažnog, strukturalnog grijeha i rasizma evropskog, pa tako i hrvatskog sustava međunarodne i privremene zaštite. Pristupati upravljanju migracijama iz pozicije straha dugoročna je štetna strategija koja pogoduje utvrđivanju, a ne otklanjanju naših grijehova i predrasuda, politike populizma i manipulacije strahom od drugoga i drugačijeg.